koju su razvili francuski kirurzi u povijest baca manipuliranje onim čestim primjerom fotografija prije i poslije. Uskoro će se moći i u općoj, a ne samo estetskoj medicini, bez greške uz pomoć pametnog telefona raditi operacije, popravljati zubi ili pak uštrcavati razni popularni fileri, bez opasnosti da će liječnik pogoditi neku žilicu ili živac. Možda vam mnogo toga sada zvuči kao znanstvena fantastika, pa evo pojašnjenja Amele Čilić. Znači, ovako bih ja izgledala da nemam kožu. To su samo mišići. Ovo je uz krvne žile koje se vide. Ovo su sve masnoće na mom licu, kosti i na kraju živci. Kad je ovaj uređaj prikupio sve podatke s mog lica, uključujući i pokrete te razne emocije, da se namjeravam podvrgnuti recimo povećanju brade, vidjela bih točno kako ću izgledati, a liječnik bi bez razmišljanja znao gdje smije, a gdje ne smije intervenirati. Ova se novotarija za sad koristi samo u estetskoj medicini, no uskoro će se pomoću nje moći operirati i mozak, a osobito će korisna biti stomatolozima. On développe actuellement un outil de réalité augmentée. Grâce à des lunettes de réalité augmentée, le médecin va pouvoir voir directement, à travers les lunettes et sur le visage du patient, différentes couches anatomiques. Iako razvijena tek ove godine, tehnologija je postala hit među estetskim kirurzima, jer fotografije prije i poslije više neće moći lagati. Da možemo apsolutno standardizirati fotografije sa cutting edge rasvjetom, možemo stvarno napraviti isto svjetlo prije, poslije, istu poziciju glave, znači možemo biti puno vjerodostojniji. Revolucija u prikupljanju podataka o pacijentu zauvijek će utjecati na njihovo povjerenje u liječnike. Lažna obećanja, a ni očekivanja više neće biti moguća. Ipak, fotografije će uvijek moći lagati dok god postoje društvene mreže i Photoshop.